Prvo su preuzeli ministarstva. Domovinski pokret kao novi partner u vladi Andreja Plenkovića dobio je 3 resora: demografiju, gospodarstvo i poljoprivredu. Pola sata nakon primopredaje, stare i nove ministre premijer je okupio na užem kabinetu i sjednici vlade. DP-ov ministar poljoprivrede Josip Dabro nije znao kako doći do dvorane za sjednice. Možete li pojasniti pitanje svoje diplome? Gore, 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 gore. Gore, gore, gore. Gore, gore. Ministar vanjskih poslova objasnio je kako će savjetovati kolege koje su tek došle. Mi smo kao jedan orkestar i svaki instrument mora svirati kako bi glazba bila skladna. Novim članovima vlade dobrodošlicu je zaželio i Plenković, a zatim najavio glavne ciljeve svog trećeg mandata. Povećanje razvijenosti države u odnosu na Europsku uniju, dizanje kreditnog rejtinga, mirovina, socijalnih naknada, plaća. Da prosječna plaća za 4 godine bude 1600 eura najmanje, a minimalna bruto plaća najmanje 1250 eura. Stvorit ćemo preduvjete za ostvaranje novih 125.000 radnih mjesta. Iako je u prošlom mandatu objava dobrih vijesti za građane bila rezervirana samo za premijera, na prvoj sjednici nove vlade priliku za pohvalu dobio je ministar gospodarstva. Vlada sa prve sjednice u ovom mandatu ima sjajne vijesti za naše vozače za narednih 14 dana, pa će cijene naftnih derivata biti niže. A biti će niže za benzinska goriva 0,05 eura po litri, za dizelska goriva 0,03 eura po litri. Nastavno na ove sjajne vijesti kolege Šušnjara, evo mi imamo komplementarnu uredbu kojom smanjujemo visinu trošarine na ove energente. Dok su trajali pregovori o koaliciji, potpredsjednik Domovinskog pokreta rekao je da će tražiti povećanje plaća za članove vlade. Povišicu želi i HDZ-u Branko Bačić, koji kao ministar zarađuje oko 2950 eura na mjesec. Mislim da je moja plaća negdje 20 ili 30 u ovom trenutku u mom ministarstvu. Ja mislim da to nije odgovarajuća plaća za ono što u ovom trenutku rade ministri. I koliko god to možda bilo u dijelu javnosti nepopularno, ja mislim da dužnosnici koji u ovom trenutku imaju takve plaće jednostavno jesu sada u procesu da se takve plaće usklade. Iz protekle dvije vlade nekoliko ministara moralo je otići zbog imovinskih kartica, a gotovo svi su imali problem s popisivanjem svoje imovine. Novinari najavljuju da će se pod povećalom naći i ministri Domovinskog pokreta i njihova imovina, vila i stanovi. Gledajte, šta imate, to stavite u imovinsku karticu, prikažete i to je to. Da li bilo ministara u povijesti koji nisu znali koliko imaju? To je točno i vidite, malo su te imovinske kartice dosta složene za ispuniti. Još složenije, smatraju analitičari, bit će ispuniti sva očekivanja birača koji su vladajućima dali glas na parlamentarnim izborima. Goran Latković, Al Jazeera, Zagreb.